Ovaj video je dizajniran da vam pomogne da započnete dan s pozitivnim mislima. Izgovaranjem ovih afirmacija na glas podići ćete svoje raspoloženje, ojačati svoje pozitivna uverenja i povećati svoju energiju. Preporuka je da ovaj video slušate ujutru dok se pripremate za novi dan, bilo da pijete jutarnju kafu, vežbate, šetate ili se spremate za posao. Slušajte ga svakog jutra kako bi započeli dan s pozitivnom energijom. Danas je novi dan. Danas je prekrasan dan. Osjećam se neverovatno. Okružena sam obiljem sreće. Danas ću svjedočiti uspesima. To je neizbežno. Zaslužujem sve što je dobro u životu. Danas ću vidjeti bezbroj mogućnosti. Gradim sjajne odnose. Danas ću u svemu i svakome vidjeti samo pozitivno. Osjećam se kompetentno. Osjećam se snažno. Danas su jasnoća i mudrost moji pratioci. Zračim samopouzdanjem. Znam da zaslužujem uspjeh. Znam da imam pravo ostvariti sve svoje želje. Danas je savršen dan za ostvarivanje želja. Osjećam se ostvareno. Verujem u svoje sposobnosti. Moje današnje akcije bit će inspirativne. Danas će biti dan ispunjen radošću. Uživam u svakom trenutku današnjeg dana. Prisutna sam u trenutku. Danas živim punim plućima. Danas ću ostaviti pozitivan trag. Svaka osoba koju danas sretnem osjećat će se bolje nego susrete sa mnom. Donosim vrednost svijetu. Otvorena sam za nove prilike. Danas ću ih prepoznati. Ovo će biti neverovatan dan. Verujem u sebe. Osjećam zahvalnost. Tako sam zahvalna za današnji dan. Zahvalna sam za mogućnost da živim. Danas zračim pozitivnom energijom. Danas volim sebe. Danas ću privući ljude koji prepoznaju najbolje u meni i koji me podržavaju. Danas zračim. Ovo je dan za pamćenje. Dobro jutro, moj novi dan. Zahvalna sam na novom danu. Volim te. Volim svaki tvoj trenutak. Danas se prihvatam cijelim srcem. Danas ću biti svesna i prisutna. Kakav dan, kakva privilegija živjeti svoju bajku. Kakav divan dan. Još jedan dan ispunjen ljubavlju. Volim sebe, volim svoju porodicu, volim svoje prijatelje, volim svaki trenutak ovog dana, volim ljude. O, kako volim život. Još jedan dan koji je prilika za ostvarenje mojih snova. O, kako neverovatan dan. Dobro jutro. Zahvalna sam što živim svoju bajku. Dobro jutro. Danas jedva čekam da vidim kakvim ću čudima danas svedočiti. Dobro jutro.